Medija. Pozdravljam našu potpredsjednicu stranke Rada i solidarnosti, profesoricu Anu Stavljenić-Rukavinu. Pozdravljam naše zastupnice u Gradskoj skupštini Grada Zagreba, gospođu Irenu Cajner-Mraović i gospođu Gordanu Rusak. I pozdravljam našeg današnjeg govornika, gospodina Ivicu Lovrića, člana predsjedništva stranke Rada i solidarnosti, kojeg ću odmah zamoliti da vam se obrati. Izvolite. Hvala lijepa, lijepi pozdrav i bit ćemo vrlo kratki i vrlo jasni. Kao što znate, temeljem prijedloga Ministarstva znanosti i obrazovanja i zaključka pa odluke Vlade Republike Hrvatske, u ponedjeljak bi se u škole trebali vratiti učenici od 1. do 4. razreda, no to je plan, činjenice su sasvim drukčije. Moram vas izvijestiti da u Gradu Zagrebu se svega 5% roditelja učenika od 1. do 4. razreda izjasnilo da će učenici u ponedjeljak doći na nastavu. Radi se o ozbiljnim razlozima i mi smo na to na vrijeme već upozoravali da na ovaj način, kako je resorno ministarstvo zamislilo na početak ili nastavak nastave u ovoj školskoj godini, je jednostavno nemoguće izvesti i to rezultira i odlukama roditelja. Zbog čega? Zbog toga što su upute Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo i preporuke Ministarstva znanosti i obrazovanja takve prirode da su neprovedive u ovim okolnostima i s druge strane dovode ona dva ključna čimbenika koji čine školu, to su nastavnik i učenik, u vrlo nezgodnu, nepovoljnu i tešku poziciju. Pa ću reći sljedeće, da je Ustavom Republike Hrvatske osnovno školovanje obvezno, ali isto tako da mora biti dostupno svim učenicima pod jednakim uvjetima. Po ovoj odluci značilo bi sljedeće da bi 5% zagrebačkih učenika imalo nastavu u razredu, a 95% bi bilo svedeno na nastavu putem Hrvatske radiotelevizije, takozvana nastava na treći. To je jednostavno nama u Gradu Zagrebu neprihvatljivo i mi smo već jučer pozvali sve zagrebačke učitelje i učiteljice i sve zagrebačke ravnatelje osnovnih škola da se i dalje izvodi nastava na daljinu za sve učenike od 1. do 4. razreda i da to čine njihovi učitelji i učiteljice i oni će to isto tako činiti od ponedjeljka. A ovih 5% učenika koji će doći u zagrebačke škole bit će zbrinuti kao što smo zbrinjavali i od 16. ožujka na ovom one učenike koji su dolazili u zagrebačke škole, a svaki dan ih je dolazilo nekoliko, skrbit ćemo o njima. Međutim, nastava na daljinu će se izvoditi pod jednakim uvjetima za sve zagrebačke osnovce. I onaj drugi čimbenik, pored učenika koji čine i na kojima se temelji škola, su nastavnici. Ova odluka ih iz više razloga dovodi u jedan težak i neravnopravan položaj. Ne samo da ne vodi brigu o statusu nastavnikove obitelji, o zdravstvenom stanju obitelji, ne vodi brigu ni o dobnoj strukturi učitelja i nastavnika. Znamo da ih dosta ima koji su iznad 65 godina, koji su u rizičnim skupinama, ali isto tako stavlja nekoliko zadaća pred učitelja. Prvo, da izvodi nastavu u razredu, da prije te nastave mjeri temperaturu učeniku, da ga vodi od ulaza u školu do učionice, da ga vraća natrag, da odgovara za njegovo zdravlje, a nisu zato ovlašteni jer nisu medicinski djelatnici, da pored te nastave u razredu izvodi nastavu na daljinu, da prati što se događa na HRT3 u nastavi na trećem i da se priprema za sutrašnji radni dan, da po mogućnosti ne sudjeluje u socijalnim kontaktima, da ne odlazi u dućane, da ne odlazi na ulicu, da ne odlazi u društvo. Prema tome, niz je zadaća gdje se zaista od učitelja, od nastavnika, koji onako znamo da nije zavidnog digniteta u ovom društvu, traži nešto što je gotovo nemoguće i što se kosi sa temeljnim ljudskim pravima. Evo, pa to su dva ključna razloga zašto mi smatramo da je ova odluka u osnovnim školama, ne samo u Gradu Zagrebu, nego u Republici Hrvatskoj, neprovediva. I želimo to javno objaviti i molimo i predlažemo i zahtijevamo da se ona žurno povuče, ili sva djeca trebaju ići u školu, ili se ova nastavna godina trebala završiti na način da djeca ostanu doma i da se za sve jednako izvodi nastava na daljinu. A ponovit ću, sva ona zagrebačka djeca čiji roditelji rade i do danas od 16. ožujka na ovom svakodnevno dolaze u zagrebačke škole, tamo su zbrinuti i
mogu to biti zbrinuti i od 11. svibnja nadalje. I zbog toga mi također, kao stranka Rada i solidarnosti, solidarizirajući se i sa roditeljima, i sa učenicima, i sa nastavnicima, pozivamo na potpisivanje peticije za povlačenje odluke o pokretanju nastave u školama za učenike razredne nastave koji je pokrenuo sindikat Prepor. Evo, to smo vam htjeli priopćiti. Hvala lijepa. Ukoliko ima pitanja, ovdje je vodstvo stranke i članstvo Savjeta za obrazovanje. Hvala lijepo gospodinu Ivici Lovriću. Evo, ukoliko imate pitanja, izvolite, sada ste vi na redu. Što znači da ovi koji idu u školu neće raditi nastavni program? Ovih 5%. Mi smo, rekao sam razloge zbog čega je to i protuzakonito i protuustavno, i mi smo pozvali zagrebačke učitelje i učiteljice da nastavu na daljinu izvode i za one koji će biti u razredu, koji će doći u školu, i za one koji će ostati doma. To je jedino zakonito i jedino ispravno. Možda samo rekli ste postotak 95%, ako znate slučajno točan broj učenika. Pa od 32.500 koliko imamo učenika od prvog do lako ćete izračunati koliko je to 5%. 1700. Molim? 1761. Hvala, ima li još koje pitanje? Evo, ako nema, molim vas da na odlasku samo preuzmete priopćenje za medije koje smo vam pripremili i dobit ćete ga elektroničkim putem. Isto hvala na dolasku. Doviđenja.